Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. U početku emisije koliko pratimo i znamo o praznicima ili kako ih obilježavamo? Česta su pitanja koja obično ostaju bez odgovora. U studiju Trend Radija pozdravljam Katarinu Matasić, višu stručnu suradnicu za protokol i odnose s javnošću grada Karlovca. Lijepi pozdrav prije svega. Lijepi pozdrav vama i vašim slušateljima i gledateljima. Evo, Katarina, možemo se složiti da u kalendaru imamo taman toliko praznika koliko je potrebno nezainteresiranima komentirati, nemam pojma, neka je ili on, ili kažu i onak radim, pa me baš briga. Pa slažem se, praznika je puno, uglavnom ne znamo ni šta se obilježava, međutim ideja je da to promijenimo. Mislim da nam je to na kraju krajeva svima nekako treba biti u glavi da bi trebalo više obilježavati državne praznike, pa evo upravo manifestacija o kojoj ćemo danas govoriti jedan je od načina na koji smo mi željeli osvijestiti građane da stave iz jese hrvatske zastave i obilježavaju državne praznike, konkretno ovdje 8. listopada. Tako je. Mnogi u stvari za tu zainteresiranost krive upravo gradske strukture, političare, vaš komentar? Pa ne bi se složila s time. Mislim da je to više stvar nas samih. Koji smo, da, često puno puta nezainteresirani ili jednostavno u vlastitim smo nekim preokupacijama, poslovima, a zapravo izvijestiti zastavu mislim da nikome ne bi trebao biti problem. To je jedan mali znak koji puno govori. Ili recimo još nešto o nama samima. U 6. mjesecu svi volimo spojiti dva praznika, a sada, Katarina, da pitamo prvog slušatelja o kojim se praznicima radi, bilo bi ono, ups, nemam blage, bitno da se spaja. Da, bitno da se spaja. Dobro, ljudi odlučuju kako koriste svoje slobodno vrijeme, u to nećemo ulaziti. Međutim, evo, ideja je da što više ih osvijestimo, pozovemo sve građane da na neki način zajedno proslavimo državne praznike i da to bude tradicija da nam već iduće godine izvijestiti državnu zastavu na balkon, na prozor, pa barem i neki mali simbol državnosti koje često evo djeca imaju priliku kupiti u raznim trgovinama, one male zastavice što mogu se staviti na prozore, mali znak, ali puno govori. Tako je. Evo, ove godine se nešto dogodilo, upravo zbog toga ova emisija. Konačno imamo obilježavanje jednog praznika za koji se valjda nećemo više pitati o kojem se zapravo radi. Tako je. Radi se o manifestaciji u službi grada i domovine. Ideja je upravo bila osvijestiti građane i javnost na obilježavanje državnih praznika. U službi grada i domovine nastoje zapravo na jednom sastanku gdje smo razgovarali na koji način zapravo motivirati sugrađane da izađu na ulice, da nekako motivacija. I sami, tako je, motivacija i osvješćivanje, mislim da je to izuzetno važno, da nekako sami stvore naviku, a ovo je jedna od manifestacija, tako da se nadamo da će ova manifestacija biti tradicija i da će ljudi znati što se slavi 8. listopada, Dan neovisnosti Republike Hrvatske. Manifestacija u službi grada i domovine trebala bi postati u stvari tradicionalni način proslave, rekli smo. Tako je, želja nam je da to bude tradicija, ovo je prva manifestacija u nizu. Nadamo se da će svake godine ona prikupiti što veći broj posjetitelja, da će ljudi stvoriti naviku. Sama lokacija održavanja manifestacije, znači na čak 3 različita mjesta, tržnica Zorindom, to jest promenada, i u konačnici ŠRC Koran, na 3 različite lokacije gdje želimo da zapravo ljudi stvore naviku da odlaze tamo i da evo ovako slavljenički proslave Dan neovisnosti ovom manifestacijom. Sad će opet neki prigovoriti da glumimo amere, čuo vlastitim ušima. Komentar na zlobne. Pa mislim, moram priznati, do mene nisu došli, ali evo. Aha, ali, sam ja sad. Da, sve ste. Ali ja vjerujem, stvarno ovdje nema nikakve zlobe, ovdje je čisto ideja osvijestiti, motivirati sugrađane, na kraju krajeva kome ne bi godio besplatan ručak na Korani, obiteljski izlet majke sa djecom, znači u potpunosti neopterećeno mogu taj dan posvetiti se svojim obiteljima, izaći na Koranu, prošetati, razgledati opremu, sve ono što nude gradske tvrtke, informirati se o uslugama, pitati, i zaista okupili smo velik broj subjekata, tako da
vjerujemo da će biti jako zanimljivo, a naravno ovaj benefit, besplatan ručak, vjerujem da će se također svima svidjeti. Za uvod više nego dovoljno informacija, a o programu u drugom dijelu emisije. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. But baby, running after you is like chasing the clouds. Dakle, možemo zaključiti na račun prvog dijela emisije. Gradska proslava Dana neovisnosti 8. listopada ove godine će biti u stvari prepuna događanja. Spominjali smo tri mjesta. Možemo polako o samom programu, Katarina. Sve počinje, ako se ne varam, u 10 sati ujutro. Tako je. Imat ćemo još jedan dio od 9 do 10 sati na tržnici gdje će inkasator dijeliti letke. Međutim, oni će se priključiti i na ŠRC u Korana, tako da građani koji eventualno ne stignu, ipak je praznik pa možda dulje odluče spavati, neće biti zakinuti ni za informacije od strane inkasatora. Od 10 do 12 sati lokacije na kojima će se odvijati događanja su šetalište doktora Franje Tuđmana, lokacija ispred Zorindoma gdje će biti postavljena pozornica. U 10 sati u Tjesnoj ulici predviđeno je kostimirano čitanje bajki, u 10.30 u dvorištu Gradskog muzeja radionica Volim hrvatsku zastavu. U isto vrijeme na Štrosmerovom trgu je jedna radionica iznenađenja koja će biti jako zanimljiva. U 10.45 bojanje velike zajedničke zastave ispred spomenika Žabi. A spomenula sam sve to, bit će uz bogat glazbeno-scenski program i nastupe Prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora, Dječjeg zbora Zorice, baletnog studija Karlovačkih mažuretkinja, Puhača, zborova osnovnih škola i vrtića, folklornog ansambla Ivan Mažuranić. Zaista je velik broj sudionika, tako da ne bih htjela nikoga izostaviti. Ali govorimo samo o programu od 10 do 12 tako za sada. Tako u stvari, mnogi Karlovčani bi dodali da na potezu od Zorindoma do Gradskog muzeja mogu biti u stvari slična gradska događanja, uključujući dane piva malo dalje na trgu. Ovo je zgodna ideja da se i tako nešto postavi, neka oni ostanu na Šrcu. Znamo da imamo ovoga i koncesionara, ali opet sa druge strane, možda je to ideja i za te dane kad završava, recimo. Pa može, evo, svakako ću proslijediti ovu ideju koncesionarima, tako da vjerujemo da ćemo naći zajednički jezik i u tom smjeru, te da ćemo svi biti zadovoljni. Stvarno, ideja je oživiti grad. Da, o tome se radi. Da, to je upravo vrijeme jutarnje kave kada većina ljudi šeće tim prostorom, zato i nismo htjeli da počnemo na ŠRC u Horana, već upravo u tom dijelu gdje je najveća frekvencija ljudi u jutarnjim satima. Ok, da li smo što zaboravili najaviti za taj dio programa od 10 ujutro do podne? Još samo jedna napomena da će od 9 do 13 sati biti besplatni i otvoreni za sve posjetitelje Gradski muzej Karlovac i Galerija Vjekoslav Karas, gdje je u tijeku izložba 84 sata do pobjede povodom 20. godišnjice Oluje. A tada se mijenja lokacija. Tada se mijenja lokacija, u 12 sati bogat program seli se na prostor športsko-rekreacijskog centra Korana, gdje će biti prezentacije opreme tvrtki uz također bogat program na glavnoj pozornici, nastupe Kudova, Kudrečica, Mostanje, Sveti Rok Brežani, Sveta Margareta iz Velike Jelse, Matija Gubec, Klape, Korona, Furešti, Zbor hrvatskih branitelja, Petar Svačić, uz naravno našu karlovačku građansku gardu. Na ŠRC u Korana prezentirat će se gradske tvrtke, međutim posebno bih ovdje istaknula i zahvalila ostalim udrugama, društvima koji su nam se priključili, Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac, HGSS Stanica Karlovac, Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije, Zavod za javno zdravstvo, Državna uprava za zaštitu i spašavanje, Policijska uprava Karlovačka, HAK, evo, stvarno, bit će jedan bogat program, prezentacije opreme, mislim, to je jedan veliki prostor, međutim, kada vidimo sva ta vozila kojima samo tvrtke raspolažu, a kamoli ovi drugi subjekti, vjerujem da će biti itekako zanimljivo, kako najmlađima, tako i njihovim roditeljima. Ako ovako nastavimo, onda ćemo dane piva premjestiti u Mekušje. Okay. No, u svakom slučaju, Katarina, koliku posjetu građana očekujete i koliko loše vrijeme može pokvariti premjernu godinu ovakvog obilježavanja Dana neovisnosti? Teško pitanje. Da, bit ćemo pozitivni.
tako da vjerujemo da nam vremenske prilike baš neće narušiti. U svakom slučaju, naravno da se svi ugodnije osjećamo kada je lijepo vrijeme, mm-hmm. kada sija sunce, svi smo poletni i odmah spremni na neke izlete. U ovom slučaju mi smo osigurali šatore, suncobrane koji će biti postavljeni barem ispred tako je to glavne je pozornice, tako da ipak ljudi mogu doći i koliko toliko nesmetano razgledati, pitati, ručati, tako da vjerujem evo da u tom smjeru neće biti nikakvih problema. Što se posjetitelja tiče, ovo je prva godina, tako da sad s konkretnim brojkama ne bih izlazila. Ja vjerujem da su Karlovčani željni manifestacija i boravka na otvorenom i da će se odazvati, pa evo još jedan poziv njima. Možda evo sad, pred kraj drugog dijela emisije samo spomenuti da kako je rečeno za prvi dio programa dosta toga se može možda i prebaciti, nažalost u slučaju vremena vjerujem i u Gradski muzej, ipak će biti taj moving u samom gradu ujutro, a evo poslije podne i na Šrcu Korani. Nadajmo se da će ova emisija razvedriti i smilovat će se nebo nad nama vezano za sve. Kratka glazbena pauza, nastavljamo dalje jer to nije sve vezano za program izbivanja ovog četvrtka pred nama, ako se ne varam. Je, četvrtak. Glazbena pauza, hitno! We're caught in a trap, I can't walk out. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I kako to obično biva, volimo saznati o gošći neke onak detalje, privatne, kako volimo Elvis Presleya. Pa evo, izbor pjesama mi se za sada jako sviđa, samo ću to reći. Dobro. Ok, Katarina, nećemo dalje u detalje, naravno. Vratimo se Šrcu Korana. Besplatni ručak, rekli smo, je gušt i po kiši, priznajmo. Naravno, evo, naše tvrtke su se zaista potrudile da to bude što raznovrsnije, što finije, što ugodnije, tako da niko neće biti zakinut. Da. Čak ni vegetarijanci. U stvari, volio bi komentirati taj detalj konkretno. Naši ljudi vole prigovoriti da ih se, ne znam, kupuje besplatnim ručkom ili da ih se ponižava u besparici, no naš čovjek je prije svega gurman, rekli bi. Volimo pojesti i gotovo, možemo se složiti. Slažem se s vama, dakako, a mislim da neće biti stvarno ovdje, nema nikakvih loših namjera, svima godi da imaju viška slobodnog vremena malo, pa da. Ću u tom kontekstu, vjerujem, i ovaj besplatan ručak biti veći benefit svima nego da. Neki razlog za prigovore. Tako, još da je sunca taj dan, da. Recimo pa koja gitara ili harmonika, onako usput. Da, hoće biti glazbe kakve žive tamo? Bit će nastupi Kudova, odlično, to smo spomenuli, tako da, bogat program, mislim da sam već i najavila, znači od Kudova reći samostanje karlovačkih mažuretkinja, Klape, Korona, Furešti. Da, u stvari to je za sve generacije, za opustiti se, svi slojevi su dobrodošli. Naravno, djeca spomenuta u početku, danas ne znaju stvari što je izaći međuobiteljski, to volimo reći u Maksimiru se za prvi svibanj organizira druženje, ajmo reći, ne znaju slaviti svoju zemlju. Što bi poručili roditeljima posebno za taj dan? Pa roditeljima bih evo uputila poseban poziv da povedu svoju djecu, da dođu na Koranu, da im prezentiraju neki način uče kroz edukaciju, razne te strojevi, vozila, sve će to biti tamo na raspolaganju, djeca će moći razgledati, znamo da i to i njih često zanima, uz naravno besplatan ručak, bogat program, pa će moći i zaplesati, malo se podružiti, a onaj dodatan element, svi najmlađi posjetitelji dobit će državne zastave Republike Hrvatske, koje će već iduće godine moći izvjestiti na svojim balkonima ili prozorima. Savršeno. Taj dan je neradni, ako postane tradicija bogatog programa i dalje, da li će i ostali neradni dani u ovoj zemlji stvarno postati neradni? Naravno da to ovisi o puno drugih faktora. A evo, za sad možemo reći osmi, no naravno, razmišljat ćemo u tom smjeru da obilježavanja se ne svedu samo na polaganje vjenaca ili slično, već da proširimo te programe i da ljudi budu svjesni što zapravo taj dan slave. Katarina, to vjerojatno moralo je koštati.
Pa moram priznati da troškovi nisu veliki. Naravno da smo se potrudili što više ići u susret našim građanima i da ovo radimo za građane. Upravo zato jest naziv manifestacije u službi grada i domovine. Često se građani pitaju, ne znaju što zapravo sve financiraju. Evo sada će na jednom mjestu moći vidjeti sve opreme. Javna vatrogasna postrojba raspolaže zaista sa bogatom opremom, sa velikim kamionima koje često nismo svjesni da posjedujemo. Dakle. Među profesionalcima su i stvarno mislim da građani kad dođu tamo, kad vide što sve raspolažemo, znači grad i gradske tvrtke i ovi drugi subjekti koji su nam se priključili, vjerujem da se o troškovima zapravo oko nekom zanemarivom dijelu neće ne razgovarati. Da, jer ne zaboravimo upravo, vjerujem da mnogi su upravo pristupili otvorenog srca i maksimalno prišli gradu vezano za predstavljanje sebe samih, a opet sa druge strane pitam se što se tiče znači i satnice i programa, kako do dodatnih informacija i nakon ove emisije? Sve dodatne informacije dostupne su na službenim stranicama grada Karlovca i na Facebook stranici, također putem medija, evo zahvala i njima koji su nam se ovdje priključili, koji nas vjerno prate. Sve informacije su dostupne na internet stranicama lokalnih medija. Ja vjerujem da će se građani odazvati ovome pozivu, još jedan otvoreni poziv svim građanima da budu s nama 12, od 10 do 12 sati, znači šetalište doktora Franje Tuđmana, promenada Zorindom 12 do 16 sati ŠRC Korana, da izađu vani da zaista ovo događanje bude u pravome svjetlu. Što nakon ove proslave? Grad Karlovac, siguran sam da ima puno zanimljivih još detalja za najaviti. Kakva vam je bila ova godina vezano baš za događanja sličnog karaktera? Pa moram priznati da smo jako zadovoljni događanjima. Broj događanja svake godine postaje sve veći unatoč tome što nam je proračun sve manji. Da, to nam je poznato. Da, to nam je jako drago, bez obzira koliko smo god problema imali što sa poplavama, što sa klizištima, kao posljedica time, i naravno to je sve trebalo sanirati, ipak se radi ovaj... Da kažu da je najviše sredstava otišlo upravo na poplave. Tako je. Grad Karlovac je jedini grad u Hrvatskoj koji je svojim građanima nastojao barem malo pomoći sa milijun kuna, koliko god se to nekima činilo malo, međutim uvjetima gdje je proračunskih sredstava sve manje, mislim da je to bilo ono što smo mogli učiniti i opet biti u službi grada i građana grada Karlovca zbog kojih smo ovdje. Nama je drago što je manifestacija Dan grada prepoznata ne samo među Karlovčanima, već i šire. Također Dani piva na Korani, koliko god evo, neki voli, neki ne, ipak ljudi imaju naviku odlaziti tamo i radi se zapravo dvije različite manifestacije, u ostalom ta raznovrsnost događanja također je nešto što treba imati jedan grad. Da, mnogi su povjesničari povjesničari svježih godina, zadnji to jest desetljeća, rekli Dani piva su ipak pučka svečanost, a ne nešto čemu težimo, ili imitacije Oktoberfesta ili špancira, ne znam, jer to nema veze jedno s drugim realno. Tako je, evo zato je tu Dan grada kao neka protuteža gdje je više nekih kulturnih programa koji možda nekima nedostaju u ovom dijelu na Korani tijekom održavanja Dana piva, međutim ljudi su stvorili naviku da idu tamo, pogotovo neki koji rade u inozemstvu, njima je zapravo Dani piva su im jedna manifestacija koju ako i rade već dugi niz godina u inozemstvu, pamte i rado dolaze kraj 8. mjeseca u Karlovac na Dane piva. Da, ono što se može još, Katarina, malo sam sada jednostavno morao skrenuti temu na opća godišnja događanja. U stvari mnogi bi htjeli reći kako Karlovac nema događanja, u stvari Karlovac ima jako puno događanja. Možemo se složiti u tome. Slažem se apsolutno. Kad već krenemo nabrajati, sam udruga se održao ovaj vikend, vidjeli smo koliko se građana okupilo. Održava se Karlovački vrtuljak za najmlađe u 5. mjesecu. Evo traje dječji tjedan. Gdje također nudi se mnoštvo različitih programa, radionica, edukacija koje su djeci itekako potrebne i zanimljive. Božićni sajam, doček nove godine. Sve su to događanja. To me zanima. Božić i nova godina za kraj emisije. Hoćemo se opet smrzavati na minus 15 nekakvih. Sad smo otišli već u 12. mjesec. Kako ja volim tak preletiti. Ponovno ćemo biti pozitivni, otvorenih srca, pa ćemo se nadati da će nam vremenske prilike biti bolje. Međutim, novogodišnja noć znamo već kakva je, tako da ni najniža temperatura neće spriječiti najbolju manifestaciju. U ostalom, bit će vatra za novu godinu. Dobro, to je
Ok, mi završavamo emisiju. Katarina, ja bi još samo jednom pozvala. Može, evo još jednom otvoreni poziv svim Karlovčankama, Karlovčanima, dragim posjetiteljima, 8.10. oko 10 do 12 sati na promenadi od 12 do 16 na ŠRC u Korana proslavimo zajedno Dan neovisnosti službi grada i domovine. Hvala lijepo, Katarina. Hvala vam. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.